to jest praznik 18.11. to je sljedeći utorak. Iako ga ja ne volim zvati praznikom ili blagdanom, jer ništa ne slavimo, nego obilježavamo i prisjećamo se žrtve Vukovara, grada koji je u Domovinskom ratu najviše stradao, koji je podnio mnoge žrtve za našu današnju slobodu. Mnogi su poginuli, ostali bez svojih najmilijih. Zato ćemo na početku ovoga našega druženja minutom šutnje odati počast svim žrtvama Domovinskog rata, a posebno žrtvama Vukovara i jednog malog mjesta u Dalmaciji, Škabrnje. Pa vas molim u najvećoj tišini da ustanete i da minutom šutnje odamo počast žrtvama Domovinskog rata. Današnjim programom bit ćemo u Vukovaru, a bit ćemo i ovih dana, kada ćemo pratiti na televiziji, a neki od nas će i biti zaista u Vukovaru. Na obale Dunava, koji već stoljećima prije, a i stoljećima koji slijede, oplakuje obale Vukovara, a i žrtve, prenijet će nas učenica 8. B razreda Vita Longo. Ulazeći u dom, na pragu mi kaza gospodar: birajte sobu koja vam se sviđa, nikog nema. Ovu bi uzeo, velik ima prozor, Dunavu okrenut, širokom Dunavu. Hoću da ga gledam, pa od tog trena, čim otvorim oči, u njima mi Dunav plavi teče, teče. Svakog 18. studenog, nakon kolone sjećanja, Dunavom poteku lampioni u tamnoj vukovarskoj noći. Taj dijelić atmosfere danas je i ovdje s nama, pa evo uz naš vodotoranj imamo jednu uspomenu na Dunav.
studenog 1991. godine. Neki od nas ovdje se jako dobro sjećaju jer smo dio toga vremena. U to vrijeme Siniša Glavašević, novinar Hrvatskog radija Vukovara, kako je on znao reći, a sjećam se toga glasa, svakodnevno je izvještavao o tome što se događa u gradu koji je 3 mjeseca bio pod opsadom, u koji se nije moglo ni ući, a niti iz njega izaći, koji je rušen, paljen, uništavan, u kojem su mnogi ljudi ostavili svoj život, iz kojeg su mnogi ljudi morali pobjeći u prognanstvo. Tada sam bila učenica 1. razreda prve riječke hrvatske gimnazije i sjećam se, u moj razred došla je djevojčica, znam i danas njezino ime, Ivana Tanić, i puno puta se sjetim na nju. Ali ono čega se još više sjećam, njezin je pogled pun tuge, pogled iza kojeg su ostale strašne slike stradanja i njezina šutnja. Ali onaj koji nije pristajao na šutnju, onaj koji je svaki dan gradu i Hrvatskoj i Europi i svijetu slao izvješća o istini koja se događa u Vukovaru, bio je Siniša Glavašević, kasnije i sam žrtva na Ovčari. Glavaševićeve priče iz Vukovara na tako čudesan način su došle do nas danas. Pisao ih je pod zvukovima zračnih sirena, pod padanjem projektila, bombi i svega ostaloga čime je grad bio zasut. U gotovo pa stalnom nestanku struje. A oni su našli put. Poslao ih je jednom našem drugom pjesniku, Kušecu, sigurno ste čitali nešto od njega. I on ih je objavio. A da su oni toliko bili, dokaz je evo i danas nama, jer s njima se neprestano nadahnujemo. A nadahnule su i učenike 6A i 6. razreda. Ulici slova iz priče Vukovara. Hvala svima koji su ostavili svoje živote za našu domovinu. Vukovar je zasigurno najiskreni žaljen svijetu, jer se svaka riječ može gotovo isti tren pogledati u srcu. Čini mi se, jedan sam od malobrojnih sretnika koji je svoju misao uspio zabilježiti traganju za izbuđenje, ili još bestečeno, svejedno, i uvijek pišući negdje u
Umjesto njih primite na prvu riječ. Lijep, istina i ljubav. Vjerojatno bi odustao od sebe sam, ali ne mogu. I tko će ostati? Ako se svi oteknemo sebe i popiknemo u svoj strah. Kome ostaviti grad? Ko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio u smetnici, ljudskih piša. Budem onako, samo bez sebe glavinu, ranjom i ljubom, u vrućici. Dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom. Ko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Ko će Odgovorite na sva njihova pitanja. Nađite vremena za njih, pa makar morali poslije čitati i stare novine. Poljubite njihove dobre jedine snove. Učinite da njihove čudesno bisne noći bili samo dobre svitanja. Dobre dane i velike zvijezde. Ne dopustite da njihovu maštu sakre snov. Ne dajte da vaše dijete odraste ako je njegova radost veća u uzimanju nego u davanju. Zaustavite svijet, zaustavite vrijeme ako ne stignete dati djeci sve što im treba da odrastu u čistoj ljepoti. Za ono što se sad događa nisu djeca. A kakve bismo priče onda pričali? Čemu bismo težili? Kojim idealima, kojoj zvijezdi? Zašto bi djeca pristala da rastu pod nebom bez zvijezdi? Pod nebom bez neba? I kako bi to izgledalo? Kako bismo snimali i gdje bismo u ostalom vješali mjesec da se odmorimo napodne noći da bi nebo dao nebesku vodu? Čovjek je nezahvalan u svojim gladnim, nezasjetim djetima, a svemir, beskrajan kao maštar, traže me najodvažnije sanjare koji neće dirati njegove udese. Mislim da će ljudi koji prežive ovaj rat još dugo u svijesti nositi iskon te geste. Tako i treba. Da smo svi to znali, možda svega toga ne bi niti bilo. Kada nekoga grlite, učinite to punim srcem, cijelim bićem, jer ne znate što će vam donijeti sljedeći trenutak. I ništa više nikad neće biti isto. Ni koraci, ni misli, ni riječi noći. Ništa više nije dovoljno u sam je daleko. Zato možda mnogi usljednici hodaju svijetu, osvrću se prašeći nekoga, slute radost i ne mogu potisnuti želju. Sreća je dosegnuta. Dočekati nekoga koji isti tako traži. Bojeći se u vječitom zagrljaju samoće, nevažnih prolaznik, neki ne uspije, ali ne treba stati. Tamo negdje u perspektivi, u osnovi svijeta, vas čeka netko. Nemojte ga zaboraviti. Samo citate izabrali. Jedan je ostao i nikada više ništa neće biti isto. I neće, jer nećemo zaboraviti. A Vukovar je danas novi grad. Vukovar je sagrađen. Vukovar je opet lijep. Vukovar ima svoju mladost. Vukovar stoji. Podsjetit će nas na to jedna od pjesama iz 90-ih uz koju smo mi bodrili Vukovar. Stoji grad. Monika, izvoli. stoji grad Vukovar. Hrvoje Hegel. Pod kišom čelika, ognja i smrti, je paklena sila svoj zadnji ples vodi. Stoji grad, stoji grad. Vječan ko narod, ponosno stoji i posljednje dane dušmana broji. Vukovar, Vukovar. Iz majčinog klika sloboda se rađa i uskoro bijela zaplovi te lađa do sunca. Iz krvi i bola niknuće cvjetje i nikada narod zaboravi neće Vukovar. Stoji grad.
otprilike izgleda svakog 18. studenog u koloni sjećanja, gdje je u istom trenutku i more osjećaja, more tuge, more sjete, ali i more ponosa i sreće. Zato što je u koloni jako puno mladih. I završit ćemo pričom o moru. Izvolite. Priča o moru, Siniša Kovačević. Poznanike koji neprestano brode svojim maštanima u moru. Razvrtno jedra u svojim očima, poljubo svojim mjestima. Mahnu ne shvaćaju ljubavi i pođu izlašta. Oni koji ostanu na obali, čude se i mašu poljubu. Dive se njegove radosti i plaću radosti. Dugo dobitnuju za njim da se da je more opasne i da neće jakače pozvolje dogoditi. Ali mornar, kojega već hvata radost od dogorica i opijaju bolesti vjetrovi iz struje, ne čuje i ne vidi ljubavi. Njegovo oko hvata galeboje i beskrajno prava i već sriće prema stvarima. Prolazi rane, šibaju ljudi, dišu sve rane koje su obale naravno sjećanje. Gori sunce, iskušava more i grlo beskrajno i tu negdje i negdje. Pluta čovjek, sam u vječnoj suprotnosti. U odnosu prema ljudima veliko, u odnosu prema moru sidušan. Poput kapi što more šalje da bi ga peckale i boli. I tu plavetnjegu svijeta, gdje nastaje riječ more i mornar, u ljubavi zadovoljeni pronose život. Mnogi od mornara nikada se ne vrate na obali, nego se poklane u vječnosti i Balkanu. Dok spava, ponekad samo, da je sam polno, usamljen i sretan. Prisjetili smo se svega onoga što je dao i za našu slobodu. Sjetite se ga i ovih dana. I neka Vukovar svijetli u našem gradu, u našim matinima. Zapalite svječicu na svojim prozorima u utorak 11. studenog. Otiđite sa svojim roditeljima do najbliže Vukovarske ulice, a to je ona u Rijeci, ili do mosta hrvatskih branitelja, pa i tamo zapalite jednu svječicu. A onda, kad budete veliki, ili dovoljno da dođete do 8. razreda, posjetite Vukovar. Ako ikako možete, sudjelujte u koloni sjećanja. I Vukovar neka svijetli u našem gradu, ali što je još i najvažnije, u našim srcima. Pogledajmo još prezentaciju 8. razreda koji su oživjeli uspomene na Vukovar s početka ove školske godine.